u fetvama. Pa ima neko da će nam pročitati? Ko dobro čita? Čitak. Hajde pročitaj nam naglas ovo, znači smo govorili, pa će time završiti. Ovaj, možda ima neke stvari koje su, koje nismo spominjali. Islam je pohvalio lijepo i uredno odjevanje, što nikada nije bilo predmet razilaženja među muslimanima općenito, a među učenjacima posebno. Međutim, šarijat je zabranio određene vrste odjeće kako muškarcima, tako i ženama, a počinioci je priprijetio kaznom. Jedna od zabranjenih vrsta odjeće jeste odjeća isticanja. To je odjeća za koju je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Ibn Omer rekao: ko obuče odjeću isticanja, Allah će ga ogrnuti odjećom poniženja na sudnjem danu. U drugoj verziji stoji: potom će njime potpaliti vatru džehennemsku. Imam Seferani u svom komentaru na djelo Gizaul el-Bab kaže: čovjek je obukao odjeću isticanja ako se njegova odjeća razlikuje od odjeće njegovih mještana. Imam Erdavi veli: pogrodno je oblačiti odjeću isticanja ili odjeću koja se ne nosi u tom istom podneblju. Imam Šefkani napominje: pod odjećom isticanja misli se na odjeću kojom čovjek odudara od odjeće ostaloga svijeta. Hanefijski učenjak Ali Kari zapisao je: odjeća isticanja jeste između ostalog i odjeća koju se ljudi smijavaju. Ibn Omer je vidio svoga sina da je obukao pohabanu odjeću, pa mu je rekao: skini je, to je odjeća isticanja. Ibn Uflih naveo je nekoliko identičnih citata kojima hanbelijski učenjaci definiraju odjeću isticanja. Između ostalog, hanbelijski pravnici kažu: odjeća koja se razlikuje od odjeće koju nose ljudi u tvome podnebi. Odjeća po kojoj osoba biva prepoznatljiva kod ljudi. Odjeća koja nije poznata kod ljudi u tvom podnebi. Odjeća koja odudara od odjeće koju nose ljudi u tvojoj zemlji ili plemenu. Nakon toga ovi učenjaci upozorili su: čovjek treba oblačiti ono što oblači drugi ljudi, da ne bi uprijali svoje prste u njega i ogovarali ga, pa će biti grešan kao i oni, jer ih je on naveo na grijeh. Imam Ahmed vidio je da na nekom čovjeku crno-bijeli i prugasti ogrtač, pa mu je rekao: skini to, a obuci ono što oblače ljudi u tvome kraju. Ibn Abdul Ber zapisao je: govorilo se: jedi hranu koju poželiš, ali se odjevaj kako ljudi žele, to jest kako se ljudi odjevaju. Ibn Kajim je rekao: poslanikov sallallahu alejhi ve sellem sunnet ukazuje da se čovjek treba odjevati kao što se odjevaju ljudi u njegovoj zemlji. Kada definiraju odjeću isticanja, brojni drugi učenjaci kažu da je to odjeća kojom se osoba ističe među ljudima u podneblju u kojem boravi. Centar za izdavanje pravnih rješenja, koje je pod mentorstvom doktora Abdullaha Fekiha, postavljeno je pitanje: kakav status ima onaj čovjek koji oblači odjeću koja nije poznata u običajnom pravu određenog podneblja, kao primjer čovjeka ili žene koji nosi afganistansku odjeću u Maroku? Nakon dužeg pojašnjenja odgovoru stoji zaključak: ljudi se trebaju odjevati sukladno odjevanju koje vlada u njihovoj sredini i pogrdno izlaziti iz tog okvira. Taj izlazak je haram ako se osoba ističe svojim načinom odjevanja i bude prepoznatljiva. Ibn Mađe i drugi zabilježili su hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko obuče odjeću isticanja, Allah će ga ogrnuti odjećom poniženja na sudnjem danu. Odjeća isticanja jeste svaka odjeća kojom se čovjek razlikuje od drugih ljudi. Šejh Bekr Ebu Zejd, nakon konstatacije da je odjeća isticanja ona odjeća koja odudara od određene sredine, kaže: razlog zbog kojeg pojedinci nose ovakvu odjeću jeste vjerska umišljenost, a umišljenost je bolest srca koja je opasnija od klasičnih tjelesnih bolesti. Poznato šerijatsko pravilo glasi: običaj je mjerodavan. I svaki običaj koji nije u koliziji sa šerijatom validan je i ljudi su dužni postupati shodno tom običaju. Svakim odstupanjem od pravnih običaja koji ne oponiraju šerijatu otvaraju se vrata sumnji, potvorama, ogovaranjima i predrasudama. Stoga je obaveza dosljedno slijediti ove običaje, bilo da se radi o odjevanju ili drugom segmentu. Dakle, šerijatski nije opravdano nositi odjeću koja nije poznata stanovništvu određenog podneblja. Odjeća koja se nosi u Afganistanu tretira se odjećom isticanja u Saudijskoj Arabiji, Jordanu, Alžiru i svim zemljama u kojima se ljudi ne odjevaju na takav način. Isto tako, odjeća Afganistana, Saudijske Arabije, Emirata, Maroka i drugih muslimanskih zemalja smatra se u Bosni odjećom isticanja. Pojedini muslimani iz velike ljubavi prema sunetu odjevaju se na našim prostorima na veoma upadljiv, a za neke i provokativan način. Ljubav prema sunetu očituje se kroz slijeđenje šerijatskih tekstova i pravila koje su iz njih izveli islamski učenjaci, a ne povođenjem za emocijama. Ko želi praktično primijeniti poslanikov sallallahu alejhi ve sellem sunet, treba se odjevati na način koji je poznat ljudima, a ne suprotno tome. Ovo je svakako pod uvjetom da odjeća koja nose ljudi u određenoj zemlji nije u koliziji sa islamskim načinom odjevanja,
Ako oponira šerijatskom načinu odjevanja, tada će musliman nositi odjeću koja liči njihovoj odjeći, ali ispunjava uvjete ispravnog odjevanja. A, braći, ovaj bit. Znači, nosiš kao ljudi što nose, no međutim, ako oni nose nešto što se kosi sa šerijatom, ti nosi ono što je najbliže njihovoj odjeći, ali da je potpunila šta? Šerijatske uvjete. Pa će to biti razlika, znači, nekakva mizerna ili neprimarna. Jeste. Ako pretpostavimo da ljudi u određenom mjestu ili zemlji nose tijesne pantalone ili prozirne, musliman će nositi široke i neprovidne pantalone. Takav je slučaj sa ostalom odjećom. Kada se radi o uvjetima ispravne nošnje, o njima su islamski učenjaci detaljno govorili. Mi ćemo se zadovoljiti samo spominjanjem osnovnih uvjeta. Prvo, da odjeća pokriva stidna mjesta. Drugo, da bude široka i neprozirna. I treće, da ne nalikuje odjeći suprotnog spola. Četvrto, da ne nalikuje odjeći nevjernika. I peto, da nije namirisana. Vrijedi posebno za žene, a Allah najbolje zna. Znači, ta odjeća vrijedi, ovo nije namirisana, vrijedi zašto? Za žene.